Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega, od onuće doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Svaka ispovijest vjere krši kraljevstvo Sotonino, a otvara vrata nastupajućem kraljevstvu Božjem. Zato je, evo, vjerovanje sažetak onoga što vjerujemo, istina naše vjere. I kad god mi to izmolimo, svaka ispovijest vjere je snaga, snaga protiv vraga. Evo križa Gospodnjega, bježite stranke protivnikove. Pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov. U ime Isusovo, neka nas predragocjena krv Kristova obrati u srcu, u iskrenoj, dubokoj vjeri, ljubavi i pouzdanju u tebe, Gospodine. I predragocjenom krvlju svojom, Gospodine Isuse Kriste, molim te, operi nas sada od glave do pete, iznutra i izvana, od početka do kraja. Neka predragocjena tvoja krv poteče našim venama, našim organima, cijelim našim tijelom, umom, dušom, duhom. Kroz čitav naš život neka nas očisti, opere, umije, zaštiti. Neka nas tvoja prečista krv Isuse Kriste iscijeli od svake bolesti tijela, uma, duše i duha. Ostrani od nas svaku negativnost i sve što nije od tebe, Gospodine Isuse. Napravi štit oko nas od svoje predragocjene otkupiteljske krvi i svih onih za koje te molimo. Isuse Kriste, krvlju svojom operi i zapečati zrak koji dišemo, hranu koju jedemo, piće koje pijemo, putove kojima hodimo, prostore u kojima boravimo, stvari koje dotičemo, ljude sa kojima kontaktiramo, zapečati u svojoj svetoj krvi naše ime i prezime, imena članova naših obitelji, naš lik gdje god se nalazimo i sve što je u vezi nas i za onih za koje te molimo. Krvi Kristova, operi nas. Krvi Kristova, operi nas. Krvi Kristova, operi nas. Krvi Kristova, zaštiti nas. Krvi Kristova, zaštiti nas. Krvi Kristova, zaštiti nas. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas i zaštiti nas. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas i zaštiti nas. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas i zaštiti nas. Krvi Kristova, iscijeli nas. Krvi Kristova, iscijeli nas. Krvi Kristova, iscijeli nas. U ime Isusovo i po njegovoj predragocjenoj krvi, neka nas ovoga časa napusti svaka bolest tijela, uma, duše i duha. U ime Isusovo, van iz našeg života, u sili Duha Svetoga, po krvi Jagančevoj, bili očišćeni, zaštićeni, osnaženi. Neka nas krv Kristova sada poškropi i blagoslovi. Sveti Mihajle Arkanđele, brani nas u boju, budi nam obrana protiv zloće i zasjeda đavla. Neka mu Bog zapovjedi, ponizno molimo. A i ti, Vojvodo, vojske nebeske,
Sotonu i druge pakosne duhove, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću upakao strovali. I neka se na ime Isusovo prigne svako koljeno. Nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati, Isus Krist jest Gospodin na slavu Boga Otca. O Mario, majko milosti, majko milosrđa, ti od đavla nas obrani, na času smrti ti nas primi. Začeće tvoje neoskvrnjeno, prečista Bogorodice. Veselje navijesti svemu svijetu. Jer je od tebe isteklo sunce pravde, Isus, Bog naš, koji odriješiš i proklestvo, poraziši Sotonu, smetaši smrt, dade nam život vječni i blagoslov u obilju. Evo, dragi moji Facebook kršćani, sad smo se napunili, osnažili. Milost nas je Gospodinova zaogrnula i ne bojimo se sada. Mi smo sada vojska dobro naoružana Gospodinova, naoružani njegovim oružjem, kršimo utvrde dušmanske. Gospodin s vama i s duhom tvojim, blagoslovio vas svemogući trojedini Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagosiljajmo Gospodina i svatko na svoje dužnosti. Pa.